koliko ste ponosni na dečke? Pa jako sam ponosan na sve skupa. Prije svega bi izrazio i pozdravio sve pripadnike udruge antiterorističke jedinice Lučko, posebno obitelji poginulih pripadnika jedinice na današnji dan gdje smo svi zajedno i mislim da smo hrvatskoj javnosti pokazali ko smo i šta smo na današnjoj vježbi i obilježavanju cjelokupnoj dana 7.9. kako to treba biti i kako to je. A kakav je interes? Pa vidite, ja mislim da bio sam na sastanku u Stockholmu zapovjednika državnih jedinica specijalnih 27 prije 3 mjeseca, gdje je jedna od tema bila upravo popuna specijalnih postrojbi. Sve zemlje danas imaju nekakav problem sa popunama. Mi još uvijek nemamo. Antiterorističke jedinice Lučko, koja je, usudim se reći, odigrala i povijesnu ulogu i u početcima Domovinskog rata od samog osnivanja. Znate koje je to vrijeme bilo. To je bila još 1990. godina i oni su bili tada glavna snaga i za tadašnje vodstvo. Dakle, radili su i zadaće osiguranja državnog vrha, međutim, sudjelovali su prvim borbenim operacijama. Spomenuto je danas i Plitvice su spomenute i još niz operacija.